Što osoba može učiniti kada je žrtva govora mržnje? Nitko još nije nikada podijelio šerao moju fotografiju. Ajme, podijelio ju je Jona. Iva, što je bilo? Hej, tu sam. Što se dogodilo? Smijem pogledati? Draga moja Iva, on se mora ispričati i mora ovo odmah obrisati. A što ja mogu? Kako ću se uopće poslije ovoga pojaviti u školi? Pa svi će mi se smijati. Znaš što? Da netko šera moju sliku i da mi napiše da sam debela krava, ja bih gledala kako da mi se javno ispriča. Ma kako će mi se on ispričati? Ja sam debela krava, a on je svime super. U kojem svemiru će se on ispričati? A i da se ispriča, što mi to znači? Ovo su sad svi vidjeli. Gle, možeš tako razmišljati, ali možeš pokušati i zauzeti se za sebe. To je pravi način. Da kažeš što te smetalo i povrijedilo i da kažeš što očekuješ da učini i popravi tu štetu. A kako da to učinim? Ako mu nešto kažem, samo će mi se još više rugati. Da, ali uvijek možeš tražiti pomoć i potporu od drugih. Sigurno ima barem jedna ili dvije osobe koje će te podržati. Što je s Antom? On je okej, dečko. I ona Marta. Curka je okej. A ona si je dobra s Vitom. I to ti već troje da ti pomognu. Draga Iva, baš sam ti krenula pisati. Ovo je grozno što je Jona napravio. I ne mogu vjerovati da su ovi to uopće podržali. Grozno. Pišem sada i ostalima. Ekipa, ovo nije u redu što radi Jona. Trebamo mu reći da se treba ispričati Ivi i da treba izbrisati sliku. Predlažem da ga odmah zovemo na FaceTime i da tražimo da to makne te da se ispriča Ivi. Iva, imaš li još neki prijedlog? Ne, super je ovo. Hvala vam, ekipa. A što sad? Jona, jel ono trebalo? Pa koliko smo predavanja, radionica i čega sve ne prošli. Jednostavno nije okej to što si napravio. I mislim da su prošla vremena kad se rugamo zato jer je netko drugačiji. Pa živimo u 21. stoljeću. Želimo da odmah obričeš tu fotku i da se ispričaš Ivi. Ma dajte me, nemojte. Pa to je samo zezancija. A neću se ispričati. Pa zbog čega? Jona, ja se grozno osjećam što si to stavio. Možda je tebi zezancija, ali mene je jako povrijedilo. Makni sliku. Okej, maknut ću. I isprika. Oprosti.